Obilježavanje 10. septembra dana općine Ivanovići bio je povod za organizovanje 10. festivala folklora i sevdaha. Festival je počeo svečanim defileom ulicama grada uz pjesmu i šarenilo narodnih nošnji, pokazujući takvu raznolikost Bosne i Hercegovine. Večeras je naša 10. jubilarni festival folklora i sevdaha. Večeras imamo 6 kulturno-umjetničkih društava, pored njih i naše kulturno-umjetničko društvo Litva Banovići. Večeras sa nama i specijalni gosti su naši prijatelji iz Zagreba, Mješaviti zbor Bosana. Na festivalu su i ove godine nastupila mnogobrojna društva iz Bosne i Hercegovine te ansambl Bosana i Zagreba. Čast nam je da smo ponovno s vama u Banovićima. Večeras ćemo se predstaviti repertoarom tradicijske bosansko-hercegovačke glazbe. To je dakle izvorna pjesma i pjesma Sevdalinka. Na gradskom trgu u Banovićima okupio se veliki broj građana koji su došli da uživaju u muzičkim izvedbama i folklornim nastupima. Kako je kazao općinski načelnik Bego Gutić, ova tradicionalna manifestacija je jedan od onih događaja po kojima smo postali prepoznatljivi u Bosni i Hercegovini, ali i regionu. U posljednjih nekoliko godina da smo i od ove manifestacije Smotra folklora u Banovićima, koju redovno uvrštavamo u naš program obilježavanja dana općine Banović, napravili jednu vrstu tradicije i siguran sam da je ovo jedan zaštitni znak postao Banovića, a brend po kome će se Banovići prepoznavati. Manifestacija je izašla iz okvira domaćeg, ona je već postala internacionalna od prošle godine kada smo ugostili naše prijatelje iz Zagreba. Kulturno-umjetničko društvo Litva Banović godinama posvećuje veliku pažnju očuvanju kulturne baštine kako Tuzlanskog kantona, tako i Bosne i Hercegovine. Iz tog razloga ovaj festival folklora i sevdaha svake godine ima podršku Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Ministarstvo je prethodnih godina i ove godine podržalo ovaj festival, a naravno da će i narednih godina podržati ovakav festival jer je on izuzetan značajan za kulturu naših naroda, za kulturu Tuzlanskog kantona i države naše Bosne i Hercegovine, jer se baštini znači tradicije, a baštini se sve ono što je identitet našeg naroda. Banovići, odnosno kulturno-umjetničko društvo Litva, još jednom su se pokazali kao dobri domaćini i na najbolji način predstavili ovu općinu.